Eno, to je mjesto, tamo ću. A ono je kraj sa zapisom i ako se posječe, to donosi tešku nesreću. Moram da ih spriječim. Kako ćete da ih spriječite? Pa riječi u Božiju. Izvinite što smo vas gazili. A nek. Evo, da vas bolje čuju. Jel nije njemački? Nije. Ruski? E, onda dobro. Ajte, djeco, s Bogom, bježte. A ti Bože razumije ako možeš. I ako si tu. Ništa što može da bude. Slušaj vamo. Ne zazivajte đavola. Jer ako ga zazovete, on će nam svima da prostite sve po spisku. Jel vam jasno? Antihristi.